priznajemo povijesno pravo hrvatskog naroda na samostalnu državu. Slobodni narodi Europe i svijeta. Anno Domini 1992. Poštovani gledatelji, dragi Hrvati diljem svijeta, dobrodošli u sliku Hrvatske iz Vukovara. Povod je 18. studenog, godišnjica pada Vukovara, dan sjećanja na žrtvu Vukovara, žrtvu koja je Hrvatskoj donijela pobjedu. Nalazimo se u crkvi Svetog Filipa i Jakova u Vukovaru. Rupe na zidu crkve. Nakon oslobodilačke bitke Oluja u kolovozu 95. i Dejtonskog sporazuma u studenom 95. srpski agresori, povlačeći se iz okupiranog Vukovara, htjeli su iza sebe ostaviti još veću pustoš. Stoga su duž crkve iskopali ovakve 22 rupe za polaganje eksploziva s ciljem da miniraju i sravne sa zemljom preostali dio crkve. Ovakve rupe nalazile su se u svim nosivim zidovima ove crkve sa eksplozivom. Slučajno, nenajavljeno, u Vukovar je stigao UN-ov povjerenik Jacques Klein. Kad su to saznali agresori, hitno su zaustavili miniranje i tako je Jacques Klein zapravo spasio ovu crkvu. Hvala mu. Jesu li sva djeca u vašem vrtiću srpske nacionalnosti? Uglavnom jesu djeca srpske nacionalnosti, ali ima i drugih nacionalnosti, ali u manjem broju. Ali mi ne dijelimo djecu po nacionalnosti, ni pod geografskom principu. Jer je ovo odgojna obrazovna ustanova i ovdje politike nema. Specifičnost ove ustanove, odnosno programa, odgojno-obrazovnog programa ove ustanove, da se rad odvija na srpskom jeziku, uz obavezno učenje hrvatskog jezika svaki dan u svakoj odgojnoj grupi po 2 sata dnevno. Zar nije bitno i važno da dijete u ranoj dobi nauči materni jezik? Jest, bitno je. Ali nije li obrnuti sistem možda logičniji da uz redovni državni program koji se nudi svoj djeci, da se nudi i dopunska nastava, odnosno dopunsko učenje materinskog jezika? Je, i toga može, i tako može da glasi pitanje. Ali ovome, u ovom momentu gdje stojimo i ovoj ustanovi koja je registrirana po hrvatskim zakonima, po zakonu o ustavnom zakonu o nacionalnim ustavnom zakonu i zakonu o nacionalnim manjina i o zakonu o predškolskom odgoju i naobrazbi koje omogućuje učenje odnosno rad djece na srpskom jeziku. Sve su to hrvatske škole gdje se ovdje nastava odvija na hrvatskom jeziku i latiničnom pismu. To je pola populacije učenika ove škole, a druga polovina, znači, populacije je nastava na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu. Jelena Stanković. Tara Lazarević. Anja Vojnović. Dragana Medaković. Strahinja Božić. Duško Cvetović. Damjan Gazibarić. Nemanja Stević. Stefan Vojnović. Bojan Mitrović. Stefan Stojanović. Lukašin Radošević. Nebojša Dragosavac.
Djeco, jeste li svi rođeni u Vukovaru? Da. Voliš li Hrvatsku? Da. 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 Volim. Da. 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 I ja isto volim Hrvatsku, dakle tu se slažemo. Kada odrastete, ja sam primijetila da jako puno mladih ljudi napušta Hrvatsku zato što smatraju da se u Hrvatskoj ne može dobro živjeti. Je li vi imate plan kad narastete da ćete otići iz Vukovara? Evo, možete se javiti tko kakve planove ima. Pa da. Kamo misliš otići kad narasteš? Pa ne znam, valjda u Kanadu. Ja mislim u Zagreb otići. Zašto u Zagreb? Pa zato što tamo možda ima bolji posao i možda bolja plata. Zato. I veća mogućnost. Da. Kamo misliš otići? U Ameriku. Isto. Isto. Vi se sada zamislite da imate čarobni štapić i da ste u poziciji moći i da ste vi ti koji odlučuju što u Vukovaru treba popraviti. Siromašnima bi on kuće, da nema više siromašnih, da se ne odvajaju Hrvati i Srbi i tako. I obnovila bi da se. Da svi zajedno idu u razred. Da se postanemo jedna velika zajednica. Da. I da nema da. Razlike među ljudima. Ali svi ste vi Hrvati, bez obzira na nacionalnost. Da. Što zato što živimo u Hrvatskoj. Da. Ja navijam za vas. Gospodine gradonačelniče, što biste promijenili u Vukovaru? Zabranjati cigarete i alkohol. Ja sam Karolina Vidović-Krišto. Tko si ti? Valentina Ivanovski. Kristijan Matešić. Vladimir Miklaš. Matija Horvat. Saga Pemper. Svana Dalje. Ana Marija Stevanović. Luka Pintarić. Adina Andrijanić. Đulijano Feratović. Dobar dan vam želim. Dakle, vi ste 7A razred ove osnovne škole. Je li svi pohađate nastavni plan na hrvatskom jeziku? Da. Da. Je li ti namjeravaš ostati u Hrvatskoj? Da. I raditi, i živjeti, i osnovati obitelj ovdje? Da. Da. Pa ja bi otišao u neki veći grad, ne bi ostao u Vukovaru, ali vjerujem da ću ostati u Hrvatskoj. Da. Ja ću isto ostati u Hrvatskoj, ali bi išao u neki drugi grad, ne u Vukovar. Ja bi ostao, ali to su tek planovi za budućnost. Ja ću ostati. Jeste li svjesni toga da vaši vršnjaci, koji su srpske nacionalnosti, nisu krivi za to što se dogodilo u Domovinskom ratu, ili ipak vas to malo onako muči? Da ipak možda, s obzirom na to da pripadaju toj etničkoj skupini koja je tada napala Hrvatsku, da možda ipak imate malo distancu prema njima. Pa malo mi to. Ja, distancu. Kako se osjećaš? Ne baš dobro. Ono, malo loše. Zbog čega? Zato što su nam srušili školu, razbili je, srušili kuće i to. I poginulo je puno ljudi. A djeca koja su tvoji vršnjaci tada se nisu ni rodili, je li to možeš odvojiti jedno od drugog? Pa možda bi mogao. Kako se ti osjećaš po tom pitanju? Pa loše, zato što su meni dedu ubili i tako, a ovako što djeca srpske nacionalnosti idu sa mnom u školu, ne veze, ali oni nisu krivi za to. Ja s njima se igram, sve. Jesu li oni svjesni da pripadaju etničkoj skupini koja je činila zlo, ali da oni za to nisu krivi? Ili imaš osjećaj da je njima malo zbog toga teško? Pa po ovim mojima u školi ne mislim da im je ništa teško. Ništa. Pozdrav gledateljima Hrvatske! U Domovinskom ratu 1991. godine sam silovana. Bila sam pripadnik Hrvatske vojske u sanitetu. Silovana sam u 10. mjesecu, s tim da sam zarobljena u 9. mjesecu 1991. 14.9. 14.10. prvo silovanje, nakon par dana drugo i tako dalje i tako dalje. Silovatelji su na slobodi, u bijegu. Jedan je u Srbiji, za drugog ne znam. S tim da je prvi pobjegao 2002. kada je počelo suđenje. Pušteni su da se brane sa slobode i on je pobjegao, prodao kuću, pobjegao, a drugi je bio tu u Vukovaru do 9. mjeseca ove godine. Njega sam susretala. 4.9. je bilo zadnje ročište i do 12 sati je bio na sudu, u pola dva je bilo izricanje presude, njega više nije bilo. Previše je žrtava nastradalo u ovome gradu.
previše mrtvih, ubijenih, previše je, znači, zlostavljanih, a danas na to se želi staviti sve pod ključ u zaborav, jednostavno da se okonča kao da nikad ništa nije bilo, a temelji ove države su izgrađeni upravo na svakoj ovoj žrtvi. I to je, ja mislim, moralna, znači, greška države i institucija, što se samo u ovo vrijeme kad dolaze dani pada sjete da mi postojimo. I to jutro sam onda išla samo provjeriti da vidim uopće gdje sam. I upravo sada, kad sam tu ponovo, sjećam se da tada kad sam po prvi put u stvari ugledala svjetlost dana, da sam vidjela da ovdje ispred, ja mislim da je ovaj drugi po redu ili treći, ne znam sad točno, hangar, stajalo jedno naši 15-ak ljudi, vjerojatno možda i 20, sa ovako podignutim rukama prema tamo, leđima su bili okrenuti, nisam nikog mogla prepoznati ko bi to mogao biti, ali sam prepoznala trojicu ljudi, jer su to bili lokalni naši Srbi, čak što više moji susjedi u ulici gdje sam svaki dan prolazila. Smiljanić Rajko, koji je bio u civilu odjeven, Ikač Mile i jedan koji je bio u šarenoj uniformi sa kalašnjikovim na leđima. Mislim da se zvao Boća ili nadimak mu je tako nekakav. Ti ljudi, osim toga koji bi u uniformi, su i danas ovdje. A on je taj koji je bio u uniformi, on je pobjegao u Srbiju, ali taj Smiljanić je i danas ovdje i jedan veliki poduzetnik koji i danas sad, nažalost, evo, koristi ovaj prostor kao svoje skladište. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Karolina Vidović-Krištos, Hrvatske radio televizije. Vi ste? Mirko. Mirko, je li znate što su nekad ovi hangari bili? Pojma ne. 91. Čuo sam, ali ne znam stvarno. Zoran. Zorane, je li znate što je 90-ih za vrijeme Domovinskog rata bilo u ovim hangarima? Ne znam, nisam ja iz Vukovara. A odakle ste? Pa tu, tamo iz sela jednog, nemam vremena, moram raditi sam. A je li znate da je ovdje 91. bio najveći koncentracijski logor nakon Drugog svjetskog rata? Zora, ne znam ništa. A ne bih koncentracijski ništa. Ne samo hrvatske nacionalnosti, sve ono što je bilo nesrpsko. Tu je bilo i Vukovar, inače grad gdje je živjelo najviše manjina, 21 manjina je bila prije ovoga rata živjela u Vukovaru. Što znači da svi oni koji su se priklonili hrvatskom življu bili su ovdje zatočeni, zarobljeni i nažalost mnogi nisu preživjeli ovaj logor. Vi ste preživjeli ovaj logor, vi ste svjedokinja i vi i vaš muž bili ste ovdje zatočeni. Ne moj suprug, nego samo ja. Njega su ranije, kako je bio pripadnik Zbora Narodne garde, pa je bio na ovom području, pao je u ruke Srbima, što četnicima, što lokalnim Srbima ovdje iz Vukovara. Taj dan su i njega i njegove prijatelje maltretirali na sve moguće načine. Njega osobno su razapeli na vagon. Prijatelji, njegovi suborci su sutradan pokušavali, više nisu mogli slušati to maltretiranje i sve preko Motorola su se čuli s njima. Oni su govorili, evo sad vam šalje vam granate, jer su ga prvo vezali za cijev tenkovsku, pa su iz tog tenka pucali prema našima i onda su ga iza toga razapeli na vagon i iz tog tenka pucali u njega sutradan u 11 sati gdje je tijelo raznešeno, sve bijelo, ostale su samo ruke. 18. smo svi ovdje od bivše JNA zarobljeni i dovedeni u ovaj sabirni centar. Mladi, dečki sa 14, 15, 16 godina. Starci od 70, 80.
odvodili su ih, ulazili su sa crnim kapama na glavama, prozivali kad bi se taj javio ko je, onda su ga odvodili, neko se vratio, neko se nije vratio, čuli su se pucnjevi, čuli su se zapomaganja, vrisak, mislim, jedna prestrašna noć gdje se čulo njihova divljačko veselje kad bi nekoga ubili. Lavež pasa, vrisak i zapomaganje. Može li iko zamisliti stravičniju scenu? I došli ste u Zagreb? I došla sam u Zagreb, tamo je gospođa našla i smještaj i sutradan je pronašla i moju djecu i dovela ih. I taj trenutak nikad neću zaboraviti. Kad sam vidjela svoje cure. Jedna je tada išla prvi srednje, jedna drugi. Zagrlili smo se i samo smo plakali. Bile su sretne što me vide, a istovremeno sam čula njihovo pitanje, šapat na uho. Mama, je li istina za tatu? Sve što sam imala snage, rekla sam da. Jesu li one znali što se vama dogodilo? Ne. Teško je uopće pričati. Jer ovdje su se strahote događale. Prestrašno je. Divim se svim ženama koje su smogle hrabrosti reći šta im se dogodilo. Jer kad je žena ponižena na onaj najbešćutniji način, mislim da je gore od ikakvog ubojstva. Ja vjerujem da će puno žena ponijeti to sa sobom u grob. Iz mnogo razloga. Ja vjerujem da je prestrašno ostaviti to, to spoznaju svoje djeci. Da ne žive, u mržnji, možda pomisli za osvetom. Neka odrastaju zdravi za budućnost. Njihove djece, jer velika je cijena koja je plaćena za tu slobodu. Nalazite se u spomen domu Ovčara, u hangaru koji vam je prije 1991. godine služio za potrebe poljoprivrednog kombinata Vupika koji se nalazi svuda okolo nas. Ovaj spomen dom je nastao kao donacija grada Zagreba i idejni začetnik moj Hrvatsko društvo logoraša sa sjedištem u gradu Vukovaru. Znači, kao što ste i sami pretpostavljam upoznati sa događajem, ali mi je dužnost par riječi ponoviti. Dakle, nakon 3 mjeseca granatiranja i uličnih borbi, Vukovar je 18.11.1991. godine pao i JNA vojska je nedugo zatim zauzela i Vukovarsku bolnicu. U bolnici 20. okupili su sve ranjenike, civile i bolničko osoblje, njih službeno priznato 261 i dovezli ih upravo u ovaj hangar. Ovdje su ih dočekali četnici i nažalost podosta lokalnih Srba iz Vukovara i okolice, među kojima je bio čak i vukovarski prijeratni gradonačelnik. Znači, svi ti civili i ranjenici su prvo ovdje doveženi kako bi ih oni tukli i mučili i njih četvorica su istog dana preminuli od posljedica tih batina u ovome tu prostoru. Ove ostale su, još iste večeri, što je i razlog zašto je ovdje uvijek mrak u ovoj prostoriji, njih su odlučili pokupiti sve u vojne i traktorske prikolice kako bi ih što lakše odvezli niz cestu dalje
2 km udaljeno odavdje i ondje ih poubijali i sve zajedno pokopali u jamu. U jami je pronađeno 200 tijela, dakle za njih 61 još uvijek se traga i vode se kao nestali. Znači to vam je pun autobus ljudi što još uvijek nedostaje. Najmlađa žrtva imala je samo 16 godina, najstarija 72 i među njima su bile čak i 3 žene od kojih je jedna bila trudnica. Ove slike žrtava što ih vidite po zidovima, one vam se na izmjence pale gase i ta izmjena traje otprilike svakih 30 sekundi. Time vam se htjelo pokazati kako su te žrtve još uvijek ovdje, a nisu, dolaze nam usjećanja i polako nestaju. Ivan. A gdje je Ivan? U školi. A koliko ima Ivan godina? 8,5. Koliko imaš ti, a koliko ima Matej? 5,5, Matej nema ni godinu. Bože, bože. Ivana, kako je danas živjeti u Vukovaru? Danas? Pa, dobro nam je. Suprug i ja smo, evo, mlada obitelj sa troje djece. Neba. Radimo i jedan i drugi, tako da mi smo zadovoljni sa životom u Vukovaru. Osim nezaposlenosti, što biste vi istaknuli kao najveći problem današnjeg Vukovara? Pa, nekih velikih problema nisam uočio. Znači, to bi bila jedina ta gospodarska situacija. Evo, ja imam tu sreću da nisam izgubio u ovom ratu nikog u obitelji, barem najuže obitelji. Tako da ne nosim taj teret bolni kao dobar dio građana Vukovara. Tako da moje mišljenje i viđenje moguće da se razlikuje od mišljenja i viđenja mojih sugrađana. Bok, sine, su stigao iz škole. Da. Kako je bilo? Dobro. Poštovani gledatelji, za sve vas koji niste u mogućnosti doći u Vukovar, kolega Petar Barić, inače ratni izvjestitelj i snimatelj HRT-a i ja, potrudili smo se pokazati vam barem dio slike Vukovara danas, 2012. godine. A svi vi koji ste u mogućnosti, dođite u Vukovar, prošetajte gradom, popijte kavu s Vukovarcima i hodite putovima velikih junaka. Svako japansko dijete zna što je Hirošima, na nama je da svako hrvatsko dijete zna što je Vukovar. Svako hrvatsko dijete, bez obzira na nacionalnost. Sliku Hrvatske iz Vukovara završavamo u Zagrebu, jer Vukovar je Hrvatska, a Zagreb njezin glavni grad. Ova crkva sagrađena je u slavu slobode, Svete Mati slobode. Zadnje riječi pripadaju herojima koji nam ovdje, gdje su isklesana sva njihova imena, poručuju. Ako vam je težak stijeg čestitosti, utaknite ga u zemlju gdje počivaju naše kosti. Mi ćemo ga držati.